Nedostaješ mi godinama. Svaki put kad pomislim na tebe, nedostaje mi tvoj zvižduk pod prozorom u 6 sati. Nedostaje mi kad me pitaš bez riječi hoćemo li se vidjeti, da li mi je tata kod kuće, kada mi se nasmiješ i kažeš da me voliš, da ćeš me čekati ispred samoposluge. A onda mi zagrmi praznina pred oči, a daljina mi zazvoni u glavi, izraz tvog lica povlači se u magli, razvlači se ko paučina, ko lopov se sakriva u tami. Godine se natovarile na moja ramena, samljale me brige i majski rastanci. Plašim se da će ova jesen oduvati ovo malo sjećanja, da ćeš izblijedjeti iz prisjećanja, a budili smo se onako obučeni, u nevina jutra s osmijehom na licu, čekajući sutra. Sve oko nas je pjevalo od sreće, za nas je svijet bio mali. Očekivali smo mnogo, više od života, ali su se naši snovi rasprodali. I sama primijetim koliko sam drugačija. Nisam više ona stara, bezbrižna djevojčica, što se radovala svakom novom danu, plesala na kiši, pjevala na balkonu, svirala ti serenadu, pjevala u horu. Godine su prošle, samljalo me vrijeme i daljina ljuta. Još uvijek smo nas dvoje virtuelni prijatelji. Nisam više ista, nisam više tvoja.